Od danas 12 djece iz migrantskog kampa Ušivak pohađa nastavu u osnovnoj školi 9. maj u Pazariću. Ministarstvo obrazovanja kantona Sarajevo odlučilo se za ovu školu zbog lakše koordinacije i sigurnosti djece migranata, blizine centara u kojima su djeca smještena, kao i dokazano inkluzivne klime u ovoj školi. Na času dobrodošlice djeca iz Sirije, Iraka, Irana, Afganistana sjedili su u klupama sa vršnjacima iz Pazarića. Predstaviti se drugima kroz sliku, boju, emociju bio je prvi zadatak. 12-godišnjakinje iz Azerbejdžana od danas je učenica škole 9. maj Pazarić. Volim da slušam veselu muziku. Volim da osjećam sreću. Anjam bedaham ders khandan. Volim da učim. Vakti ke bozog shodam doktor besham. A kada porastem biću doktorica. Nove učenike dočekali su spremni ormarići s imenima, ali i vršnjaci koji im želi pomoći da se osjećaju što bolje u ovoj školi. Nama je velika čast i zadovoljstvo što su oni ovdje sa nama i što će naravno biti protekli ovdje dana i godina sa nama i da će se lijepo zabaviti i kroz nas nešto naučiti. Naravno, kroz dalje što ćemo sve raditi. U suradnji s Ministarstvom obrazovanja kantona Sarajevo i međunarodnim organizacijama škola je prošla proces pripreme u smislu senzibiliziranja učenika, roditelja i školskog osoblja, obuke dijela nastavnog osoblja i plan potreba za nabavku školskog pribora. Ono što slijedi današnjim uključivanjem djece u odgojno-obrazovni proces jesu aktivnosti koje podrazumijevaju procjenu obrazovnog statusa, znači nivo znanja njihovih vještina i s ciljem uključivanje u redovan nastavni proces. Škola ima dugogodišnju i dobru praksu inkluzije i ovi učenici nemaju predrasude ni prema drugačijem imovinskom stanju, niti prema različitom porijeklu, kaže predsjednica vijeća roditelja. Prošli su pripremu i bilo je pitanja, ali roditelji djece iz ove škole pozitivno su reagirali na dolazak vršnjaka iz prihvatnog centra Ušivak. Mi kao roditelji ono što možemo i što ćemo raditi zaista da pomognemo da ukoliko se desi neka predrasuda ili nešto da mi zaista znači pomognemo našoj djeci da to prevaziđu što je moguće bolje jer na kraju svi smo mi jednaki i svi mi imamo iste potrebe posebno kada su djeca u pitanju. Učenici su uzrasta od 6 do 15 godina, najjednostavnije će biti najmlađe uključiti u nastavni proces. Ni jezičke barijere neće biti problem, kaže psihologinja, a bit će uključeni i u slobodne aktivnosti kao i programe psihosocijalne podrške. Usmjerene će zaista biti aktivnosti na pružanju podrške u skladu s našim kapacitetima. Ono što nam predstavlja jednim dijelom sad podršku jeste angažman međunarodnih organizacija i prevodioca i asistenata koji će svakako biti podrška našim školskom timu u suočavanju s novim izazovima. Sve aktivnosti se finansiraju kroz projekte Europske unije, a za realizaciju su zadužene Međunarodna organizacija za migracije, UNHCR i UNICEF, u saradnji sa organizacijama Save the Children i World Vision.